Idemo u Mostar gdje nas čeka predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović. Dobro večer iz Zagreba. Dobro večer. U prilogu smo čuli diplomatske osvrte na pregovore, među ostalim i kako postoji osnova za daljnji napredak. No što je konkretno bilo na stolu ova tri dana? Ova tri dana iz proteklih šest mjeseci imali smo na stotine sati razgovora sa međunarodnim predstavnicima kako bi našli rješenje po četiri ključna pitanja koja smo postavili ispred sebe. Primarno je bilo riješiti pitanje izbornog zakonodavstva, osigurati legitimno predstavljanje svih konstitutivnih naroda na tragu sporazuma koji smo potpisali u Mostaru prije nekih godinu i pol dana, koji se vezao i za sami grad Mostar. A jednako tako smo dogovarali izmjene Ustava, ono je ograničeno da bi se to sve moglo korektno provesti, uvažavajući sve presude suda u Strasburu, ja posebno presudu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Trebali smo riješiti neka tehnička pitanja u izbornom zakonu i funkcioniranje federacije. Mnogo modela je bilo ponuđeno, ono što me raduje, prvi put smo dobili stvarno u pisanoj formi predlog bošnjačkih stranaka oko članova predsjedništva, oko Doma naroda, ali nažalost sve je to kasno, vrijeme je isteklo, mi smo ove sve stvari trebali završiti krajem prošle godine, produžili smo mjesec dana, tako da ovaj format pregovora je ostao iza nas. No, vremena još ipak ima. Kad smo kod legitimiteta izbora predstavnika hrvatskog naroda u predsjedništvu, kojim bi se mehanizmima to moglo osigurati? Pa prije svega čuli ste i gospođu Angelinu Eichhorst i gospodina Matthew Palmera, ali sve druge predstavnike, svi su odreda govorili treba osigurati da Hrvati mogu birati svoje legitimne predstavnike. Međutim, kad stavimo pojedine modele, odnosno prijedloge i oko predsjedništva i domova naroda u Bosni i Hercegovini, primarno Doma naroda federacije, onda tu imamo jako puno problema. Hrvatska strana je ponudila vrlo jasne modele, usklađene do kraja sa mišljenjima Venecijanske komisije i europskim standardima, što smo provjeli kroz ova tri dana razgovora u Neumu. Direktan izbor kroz dvije liste u federaciji za dva člana predsjedništva, onoga koji predstavlja hrvatski narod i onoga koji predstavlja bošnjački narod. Stavili smo dodatak jedan gdje smo vrlo precizno definirali predstavnik hrvatskog konstitutivnog naroda i svih drugih građana. Na isti način bošnjačkom, na isti način srpskog. Time smo otklonili ove dileme koji se stavljali ispred nas da li imamo određeni oblik diskriminacije upravo zbog presuda suda u Strasburu. Ono što smo napravili, napravljeno je baš na jedan krajnje korektan način koji bi nudio zadovoljstvo da kroz dvije izborne liste koji sada postoje u izbornom zakonodavstvu i hrvatski narod prije svega osigura sebi jedno više stranačije u djelovanju, da ne moramo imati samo jednog kandidata koji bi se onda eventualno mogao izboriti za poziciju hrvatskog člana predsjedništva, a na isti način smo to osiguravali naravno za drugi bošnjački narod i sve one građane, kako sam kazao. U samom Domu naroda smo također ponudili rješenja da legitimno mi možemo izabrati svojih 17 predstavnika u Domu naroda po jednom modelu 16+1, tako da svaka županija bude zastupljena. Definirali smo jedan izborni prag, što je možda vama malo sad komplicirano pratiti, od 5% predstavnika nekog naroda u pojedinoj županiji i time bi se osiguralo da uistinu imamo jednu protočnost kad je u pitanju federalna razina vlasti, ova zakonodavna, a iz nje bi proistekao i Dom naroda na razini Bosne i Hercegovine. Meni se činilo i sinoć da ćemo završiti pregovore da sve dobro, međutim, jutro kad smo počeli pregovarati dalje, onda smo jasno shvatili da predstavnici bošnjačkih političkih stranaka žele napraviti jednu preinaku u tom pristupu, eliminirati konstitutivne narode iz odrednica Ustava u članku 4.5 gdje se govori o domovima naroda i predsjedništvu, što naravno nismo mogli pod takvim uvjetima prihvatiti. Gospodine Čoviću, dogovor nije postignut, no čini se da nitko ove pregovore ne naziva propalima. Međunarodni predstavnici sad stvar prepuštaju vama akterima. Koja je garancija da će se dogovor u konačnici postići, a nije se uspio postići do sad ni samostalno, a ni uz posredovanje? Jamstava tu nema i šansa naravno još uvijek teoretski postoji, ali ja sam jedan od onih koji su bili vrlo optimistični. Danas sam kazao da je taj optimizam izbljedio, jer ako to nismo uspjeli u šest mjeseci intenzivni razgovor na stotine sati razgovora u izravnom kontaktu, online komunikaciji eksperta Europe, Sjedinjenih Američkih Država i naših predstavnika, onda teško da ćemo to uspjeti na domaćom polju. Ali smo se evo dogovorili, ako još neko vidi šansu za to, a to svakako ne mogu biti predstavnici SDA i HDZ-a, da sazovu sastanak i da pokušamo u narednih 5-6 dana još jednom sjesti, približiti stavove koji su uistinu blizu. Međutim, treba biti realno, vrijeme isteklo i bojim se da će se dalje samo ići na kakve političke kalkulacije.
Visoki predstavnik za međunarodne zajednice za Bosnu i Hercegovinu, Christian Schmidt, najavio je kako će izbori biti održani na jesen bez obzira na to dođe li do izmjena zakona. Kako komentirate tu poruku? Pa to je poruka koja je otišla u javnosti kao i mnoge druge, dok smo mislili da u njemu. Imali smo mi na sličan način razgovore baš na tu temu, pa smo zamolili predstavnike američke i europske administracije da ne raspravljamo o tome šta će biti kada bude, nego da prije svega pregovaramo. Ostale je sad jako puno otvorenih pitanja. Naime, Ustavni sud Bosne i Hercegovine snage je stavio određene odrednice izbornog zakona, čime bi formalno imali problem. Kao što smo imali, ako se sjećate, svoje vrijeme oko organiziranja izbora u Mostaru, po istom modelu, Ustavni sud i tada stavio van snage neke odredbe, tako da mi formalno pravnih uvjeta za organiziranje izbora nemamo, ali evo, ako uspijemo nešto posebno dogovoriti, onda bi u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine morali napraviti izmjene izbornog zakona koji bi nam to mogli omogućiti, pa da kažemo da imamo jedan demokratski proces izbora. Naravno, stvara se jedna klima, na različite načine se komentira i pristup hrvatskih stranaka kad je u pitanju pogled na te izbore. Treba uistinu, ja bih rekao, mirne glave narodni danas sjesti, to ćemo mi svakako unutar Hrvatske demokratske zajednice i Hrvatskom narodnom saboru raditi, sagledati sve izazove koji stoje ispred nas, ne izložiti naš narod pogibelji u tom političkom smislu. Mi moramo ostati do kraja politički jednakopravan narod, ustavno jednakopravan narod, ima svoje legitimne predstavnike, a to sadašnje odredbe izbornog zakona ne omogućavaju. Tako da će biti zanimljivo vrijeme ispred nas, prije svega zato što imamo izuzetno teško politički ambijent. Ne funkcionira nam ni izvršna vlast, ni zakonodavna vlast na razini Bosne i Hercegovine. Tako da sa ovim našim nedogovorom sve se dalje samo usložnjava. Rekli ste mnogo otvorenih pitanja, vremena je malo, vremena je negdje do svibnja s obzirom na raspisivanje izbora. Kratko za kraj, kada se nastavljaju pregovori i gdje? Pa postoji jedna mogućnost da predstavnici stranaka Bošnjaka koji su dopunili ovu političku scenu na razgovorima u Nemu sazovu jedan takav sastanak, to smo se dogovorili. Da li će se to uraditi u narednih 4 ili 5 dana, nisam siguran, ali ja ću na svaki od tih pozava se odazvati i tražiti rješenje. Međutim, vrlo jasno smo stavili do znanja. Mi imamo vrlo precizne termine naših političkih aktivnosti, tako da to možemo uraditi u narednih 7 do 10 dana. Rekao sam malo prije, sa mnogo manje optimizma nego do sad gledam na takve mogućnosti, tako da moramo tražiti druge alternative i druga rješenja. Gospodine Čoviću, hvala vam najljepša na razgovoru.